Pozdrav dragi ljudi, ja sam Marin Miletić i ovo je moj novi vlog. Danas razmišljam o tome kakva je vjera nas Hrvata. Pa prije bilo čega, stvarno bi se htio pomoliti. Mislim da mi katolici što god radimo možemo svjedočiti vjeru živoga Boga. I mislim da mi katolici gdje god jesmo, što god radimo, gdje god se krećemo, možemo pokazati koliko volimo svog gospodina Isusa Krista, koliko volimo svoju crkvu i ja bi se sada htio pomoliti. Evo, pa ono, ajmo se sabrati, što god radite, možete ono zastati samo na kratko i pomolit ćemo se svi skupa, baš u doslovnom smislu, svi vi koji gledate. Isus je rekao da tamo gdje dvojica mole u njegovo ime, da je on s njima, ja sam ovdje sam, ali vi svi s druge strane ste sa mnom i na stotine, a vidimo prema pregledima na YouTube-u, na tisuće vas gleda ovaj video i neka se Bog spusti između nas, neka živi Bog dođe ovdje i neka zajedno s nama moli, neka Bog bude s nama, Emanuel. Pa ajmo se pomoliti gospodinu. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Dobri Isuse, molim te da sve što kažem, da ne bude na štetu nikome. Molim te da ne bude moje ja, nego da bude volja tvoja. Molim te, gospodine, otvori moje srce. Nemoj dopustiti da iz moga srca izađe bilo šta što bilo kome na bilo koji način može nauditi. Čuvaj me, gospodine, od vlastite oholosti. Čuvaj me, gospodine, od sebeljublja. Daj da budem onaj koji će moći reći: sluga sam beskoristan, činim što sam dužan činiti. Molim te, gospodine, za sve gledatelje moga kanala, molim te za sve one koji su slučajni namjernici, pokaži im svoju ljubav, gospodine. Ti si razbojnika s drveta križa spasio, ti si mu obećao raj, život vječni, njemu koji je bio toliko grešan da se nije udostojio pitati te da mu oprostiš, nego je samo rekao: gospodine, sjeti me se kada dođeš u svoje kraljestvo. I tebi je, Isuse, to bilo dovoljno. Molim te, Bože, ne napuštaj nas nikada, bdi nad nama i sačuvaj nas u imenu svome za stanove nebeskog Jeruzalema. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Dragi ljudi, danas vam želim govoriti kakva je to vjera nas katolika, točnije nas Hrvata. Upravo danas, baš evo četvrtak je, taj čudesni dan u tjednu s kvačicom, kada na Twitteru su me menšali neki moji prijatelji, poznanici s Twittera, i onda su se pitali treba li katolik vjerovati u vječni život. Ja ono gledam, ono, šta? Ono, šta me pitate? Moram priznati da sam stvarno ono, toliko sam se stvari nagledao u životu, radim u gimnaziji 13 godina, razrednik sam 13 godina, radim s mladima 16 godina, svašta tu vidite, od roditelja do tih mladih razrovanih, do baš ono svega svega, ali uvijek se čovjek može iznenaditi. I ja ono, šta me pitate? Treba li katolik vjerovati u vječni život? Hello ljudi, apostol Pavao kaže najbjedniji smo od svih stvorenja, od svih ljudi, najbjedniji, najjadniji smo, ej čovječ, ako ne vjerujemo da je Krist uskrsnuo. Vidimo po bespućima interneta atak katolika, atak katolika, znate na koga? Pa ne na đavla ono, nego na papu. Na papu Franju, ej ajme Bože dragi. I onda ono, otprilike su komentari. Naravno, ne svih i naravno, ne smijemo generalizirati, ali otprilike ono, ne trana papa Franjo, znamo mi Hrvati, znamo mi znamo šta je katolička vjera, mi znamo ko je Isus Krist, mi znamo šta će nama sad neki papa govoriti Franjo, kakvi bismo mi trebali biti, jel tako? Ja sam bitan, ja sam taj, ja. Pa ljudi moji, pa šta nam je, ej čovječ, pa jel poznamo mi uopće Bibliju, poznamo li mi Sveto pismo? Pa Isus Krist je tom Petru rekao, prvom papi, oca ćeš se zvati Kefas, čvrsta stijena, Petar, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati.
Dragi moji ljudi, znate šta ću vam reći? Meni kažu, koje je čudo da katolička crkva je opstala toliko, šta, gdje? Znate šta? Pa čudo je, čovječe, gdje ćeš većeg čuda? 2000 godina postojimo. Ljudske snage, koliko god jake i snažne bile, ne mogu nešto održavati toliko i toliko, stotina godina. I baš tu se očituje sila Duha Svetoga, baš tu se očituje snaga našeg gospodina Isusa Krista, da mi ljudi, toliko nesavršeni, s toliko mana prekriveni, a znamo i za gluposti koje su se događale u povijesti u ime Isusa, u ime crkve, znamo za ljude koji su iznevjerili Krista, koji su iznevjerili gospodine, koji su radili loše stvari, pa odavno bi se sve raspalo, ono kao puf, odavno bi otišlo sve u zrak, da nije Isus rekao, vrata paklena neće nadvladati. I samo radi tog obećanja crkva je danas tu gdje je. Dragi ljudi, vjerujte mi sigurno, to je jedno od najvećih čuda. Veće čudo od toga je jedino stvarna prisutnost Isusa Krista u našoj Euharistiji i ljubav Božja koju Bog ima prema svakom čovjeku. To je nevjerojatno. Mi toliki jadnici, toliko mu boli nanosimo, toliko ono radimo nerede, toliko smo odvratni i Bog nas opet voli, Bog nas opet ljubi i Bog je uvijek tu za nas. I sad vam nešto želim reći, znači nevjerojatna je ta priča određenih Hrvata koji se zovu katolicima, koji kažu, ne znam, ne vjerujem u vječni život, ne vjerujem u ovo, u ovo vjerujem, u ono ne vjerujem. Pa nije tvoja vjera self-service, ej, frende, pa šta je tvoja vjera, uđeš u trgovinu pa prva Božja zapovjed, ja sam gospodin Bog, to i nemoj drugi Boga uz mene. Okej, to mi je fora, može Isu, iako ne znamo vjerojatno ni to što znači. Drugo, ne izusti mene gospodina Bog, šta je to, šta, to neću. Treće, okej, spomenut ću se, ajde, iako koliko nas redovito ide na svete misije, koliko postate, 20%, ako, 20% redovito svake nedelje. Poštuj oca i majku, ako želiš da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. Koliki od nas poštujemo svog oca i svoju majku? Bez obzira kakvi god bili, koliki od nas vole svoje roditelje, poštuju svoje roditelje? Biblija je baš jasna. Onda peta, ajde, okej, to baš nećemo, jeli? Šesta, ne znaš te Isuse da mi živimo u 2019. godini, jeli, kako to misliš? Ja imam pravo spavat s kim hoću, ne zabijaj nos, Isuse, u moj krevet. Skoro sam pao sad na kameru. Ne zabijaj nos, Isuse, u moj krevet, ti nemaš na to pravo, crkvo, ti nemaš na to pravo. Šta vam je? Šta ti je, čoveče? Pa Bog sam kaže, ne se griješi bludno, šta ti je, frende, šta ima pravo, nema pravo. Pa crkva mora biti tu da ti kaže, tamo gdje ne valjaš, tamo gdje valjaš, valjda znaš da valjaš, čovječe, ali tamo gdje ne valjaš, ej čovječe, ne radiš dobro, ej čovječe, obrati se, vjeruj evanđelju, ej čovječe, živi po zakonu Božjem, piše u Bibliji, Bog ne uslišava grešnika, ej ljudi, a mi živimo odvratno, radimo nerede, u teškoćama smo, u grijehu, i onda se čudimo, Bože, zašto mi se ne može to, Isuse, zašto, kako zašto, čovječe, ej, pijemo kontaminiranu vodu, ono, hranimo se s izlučevinama otpadnih voda, valjamo se u močvari naših grijeha i onda ono, Isuse, ja smrdim, dobro jutro da smrdiš, prijatelju, ej, pa ne možeš mi jaki parfem mirisat ako se valjaš u močvari izmeta, da ne kažem, razumijete, ej, pa Bog ne uslišava grešnika, trudi se biti što savršeniji, naravno, niko nije bez grijeha. Svi smo maleni, svi smo slabi, svi smo potrebni Božje ljubavi. Ali ej, čovječe, kakve su to fore? Ja sam Hrvat katolik, treba li slušat papu? Ja imam pravo odlučit. Okej, bravo, frende. Bravo, frende, što si veliki katolik. Što si veliki si katolik, bica ti je ogromna, baš si ono, majstor si, čovječe. Onda, na primjer, jesi li ti katolik? Da. Mrziš li nikoga? Nikoga osim Srba! Srbe mrzim, patrijarha, sve ih mrzim! Isus dođe i kaže, u Bibliji piše, kogod kaže da ljubi Boga kojeg je ne vidi, a mrzi brata koji je pored njega lažac i nema istinu u sebi. I šta sada?
lažac i nema istine. Ponovit ću još jednom. Svi vi kojima smeta moje unošenje u kameru, znate šta, ajde sad zatvorite oči. Samo slušajte glas. Kogod kaže da ljubi Boga kojega ne vidi, a mrzi brata kojega vidi, lažac je i nema istine u sebi. Lažac je. L-A-Ž-A-C je i nema istine u sebi, kaže Jesus. I šta sada? Popapala maca jezik, naš hrvatski katolički. Ljudi, nije kršćanin biti lako. Kršćanin, bome, je hrabrost. Biti katolik je odvažnost. Biti katolik, što bi rekao Kepenac, Toma Kepenac, biti katolik znači nasljedovati Krista. Biti katolik znači ići kao Stepinac do kraja, do kraja, nasljedovati svog gospodina. Biti vjeran svom papi, svojoj rimskoj crkvi. Hej, pa nije katolik, ja ću izabrat 4 zapovjedi koje mi odgovaraju, gospodine, živjet ću po njima, u ostalo ne vjerujem, jer ja imam to pravo. Ma koje pravo imaš? Imaš pravo biti slobodan, naravno. Imaš pravo činiti što god želiš. Ali imaš pravo i biti odgovoran. I imaš pravo ljubiti svoga Boga. Znate šta? Ne pričam sada o ljudima koji ne vide Isusa. I ne pričam sada o ljudima koji ne vjeruju Isusa Krista. A vi znate što je Petar rekao? Mislim, ako se ne varam, u drugoj poslanici. Drugoj Petru. A? Ne znate? Oni koji su upoznali Isusa, pa su mu krenuli leđa, malo ću mu samo parafrazirati. Oni su jednaki oni psima koji vraćaju se poslije na bljuvotine. Vraćaju se da jedu svoje rigotine. Oni su jednaki svinjama koje gazda okupa pa se ove vrate u svoje blato. Tako i mi, braćo i sestre, kršćani, koji upoznamo Isusa Krista u čistoći i u punini ljubavi, i onda se vratimo u grijeh. To su naše rigotine. To je naše blato našeg života. Ne bismo trebali tako živjeti. Bare mi kojima je objavljen Isus, bare mi za koje Isus kaže, ne izabreste vi mene, nego ja vas izabrah. Marine, nije to lako, nije lako. Pa šta je lako u životu, šta valja? I za sve što vrijedi treba podnesti veliku žrtvu. Sve bezvrijedno možeš dobiti lako. Ali sve što valja, pa zato treba podnijeti žrtvu, treba platiti cijenu. Nema uskrsnuća bez kalvarije, dragi prijatelji. I zato ja stvarno vas pozivam, hajmo upoznat svoju katoličku vjeru. Hajmo živjeti sakramentalno. Hajmo ljubiti svog gospodina. Hajmo ljubiti svoju crkvu. Crkvu koju je Krist osnovao, tome ću posebno snimiti jedan vlog. Hajmo biti vjerni svome papi. I vjerujmo, ljudi, ej, puni smo nepovjerenja. Puni smo strahova. Čega se bojimo? Bog nas voli. Bog nas je otkupio. Bog nas je spasio. Omogućio nam je život vječni. I pripremio nam je stan u nebeskom Jeruzalemu. Na nama je da budemo vjerni koliko god u svojoj slabosti to možemo, da ga ispovjedamo svojim Bogom i da živimo koliko možemo po Isusu. Nema straha, ljudi. Čuvajte mi se. Bit će sve u redu.